Hvaljen Isus i Marija, dragi moji poštovani slušatelji. Evo nas ponovo u emisiji Kršćanine upoznaj svoje dostojanstvo koju vode članovi zajednice Molitva i riječ, a čiji je utemeljitelj profesor dr. Tomislav Ivančić. Mi nemamo često emisije, jedan put mjesečno, ali uvijek se trudimo u tim emisijama progovoriti o životu. Uistinu o životu, dakle ne o teorijama, ne o nekakvim svetačkim pričama, nekim teoretskim prikazivanjima kako to biti dobar čovjek, kako biti svet, kako se moliti, kako na neki način kvalitetnije živjeti, nego uglavnom vam govorimo iz vlastitog iskustva, jer bez obzira što sada ja stojim ovdje za mikrofonom, jednako tako možeš i ti, poštovani slušatelju, progovoriti sebi, Bogu i drugima o svome životu. I evo u pripremi ove emisije, malo prije sam imala jedan jako interesantan razgovor sa jednom osobom, sa jednim ocem. I kad je me upitao, Marija, kako se može duhovno pomoći čovjeku? Što je u biti hagioterapija? Šta ona, na koji način ona pomaže čovjeku i kako je uopće nastala hagioterapija? Onda sam mu rekla onako u kratkim crtama, kratku povijest, a radi se, evo ja ću je sada reći u dvije, tri rečenice. Profesor Tomislav Ivančić je već davno, tamo 70. godina, 80. započeo sa evangelizacijom, sa evangelizacijskim seminarima. Što bi to bili takvi seminari? On je vidio zapravo da naš narod pliva na tradiciji, na prenošenoj vjeri, onako formalnoj, a da se jako malo zapravo osoba uistinu trudi živjeti evanđelski. Dakle, uglavnom se to svodilo na jedan, ajde, relativno uredan sakramentalni život, znači redovito pohađanje svetih misa, ispovijedi, primanje sakramenata, ali u normalnom životu, u svojoj svakodnevici, kao da je Bog bio odsutan. I ono što su nama u ona vremena komunisti preporučivali i govorili, to isto se to i dogodilo. Kao da je vjera postala privatna stvar, nešto izvan našega društvenog života, društvenog angažmana. Kada kažem društveni angažman, ne mislim ja toliko sada da su mi na nekim pozicijama i tako dalje. Dakle, društveni život znači svaki odnos, moj međuljudski odnos, moji odnosi sa prijateljima, sa obitelji, sa susjedima, sa kolegama na poslu, u prometu. Sve su to oblici moga socijalnog i društvenog ponašanja. I ako mi u taj segment svoga života ne znamo uključiti one zakonitosti evanđelja, ono kako je se Isus ponašao, jer on je, sjetimo se, on je živio jedan obični, normalni život 30 godina. Dakle, on je odrastao kao bilo koji dječak židovski. On je učio zanat, on je učio u sinagogi svoju vjeru. On je išao s prijateljima u šetnju, igrao se, ne znam da je baš onda bio nogomet, ali bile su neke društvene igre među dječacima. On je išao na fešte, on je plesao, on je pjevao, on se družio, radio, zarađivao. Bio šegrt kod vlastitoga oca, onda je vjerojatno sam preuzeo taj obrt. Dakle, on je živio sve ono što živimo ti i ja, možda pod nekim drugim danas oblicima, ali u suštini jednako tako, zarađivao za kruh, za svakodnevicu, da ima Marija šta skuhati njemu i tati. Dakle, u tom segmentu voljela bih, poštovani slušatelji, da negdje promislimo, da pustimo Isusa, koji je i Bog i čovjek, u svoju ljudskost, u svoj život, u svoju svakodnevicu, sve ono što mi jesmo, što živimo. A ne da se mi s njim družimo kada zaklopimo oči, kada smo na klanjanju, kada smo na svetoj misi, kada eventualno neki od vas imaju neke svoje molitvene ure, pa mole ili časoslovo ili krunicu ili neke pobožnosti, neke devetnice i slično. Ajmo se potruditi da Isus uđe u cjelovitost moga života. A čovjek je cjelovito biće. Trebao bi biti zapravo i pozvani smo na tu puninu života, kako kaže Isus. Došao sam da vam dam puninu života. A koliko je moje životno iskustvo i vlastito i iz rada s ljudima, jako malo ljudi živi tu puninu života.
jer imamo osjećaj da nam negdje izmiče ta punina, da negdje može biti puno bolje, a ja ne znam kako. Ja ne znam kako. I evo sada iz ovog razgovora sa ovim ocem koji ima dva sina koja su vrlo različita. Kaže, jedan je jako misleći. Čak se znao požaliti da previše misli, da bi htio da bude malo opušteniji, da bi bio radosniji. Uvijek o nečemu razmišlja, uvijek je za nešto malo i zabrinut. Kako će biti, hoće li ovako, hoće li onako. Nekako ozbiljniji je prema svojoj dobi nego što bi inače su njegovi vršnjaci. A dok je ovaj mlađi totalno, kaže, zatvoren. Mi nikad ne znamo šta on zapravo misli. Dvije suprotnosti. I sada svaki roditelj vjerojatno ima takva iskustva ako ima više djece. Koliko djece, toliko svjetova. A kažu, gle, mi ih isto odgajamo, jednako su roditelji, mama i tata, isti su roditelji, jel? Kako ta tolika različitost u ponašanju? Pa se sjetimo, poštovani slušatelji, da istina je da su biološki roditelji isti, ali oni su samo dobili na dar to svoje dijete. Onaj tko je zamislio svakoga od nas jeste stvoritelj, Otac nebeski. I koliko god puta ja to ponovila osobama s kojima ja radim ili na predavanjima koja držim, uvijek iznova ja vidim kako se ljudi trgnu kad im to posvijestim. Da sam ja zapravo Božja zamisao, a ne ljudska. I to je ključ, poštovani slušatelj, to je ključ, to je ona stijena, to je ona hrid na koju ja kasnije mogu nasloniti cijeli svoj život. Jer sve dokle ja oslanjam svoj život na čovjeka, drugog čovjeka ili na samog sebe, ja sam u banani, što kažu. Ja ne živim slobodu, ja ne živim puninu života. Ja sam uvijek pomalo zabrinut, ja sam uvijek negdje u strahu, tjeskobi, hoću li izvršiti ta očekivanja, da li vlastita, da li tuđa. Ali kada jednom nekako u tebe sjedne ta istina, da si ti Božja zamisao i da si ti zamisao koja je nastala iz ljubavi za ljubav, onda to iskustvo ljubljenosti toliko negdje napuni sve naše bezdane, sve naše dubine, sve naše širine i visine, naše duhovne dimenzije. Da se onda ta sigurnost da ima netko ko zna za mene, koji zna svaki moj korak, svaku moju misao. Poštovani slušatelji, ja kad ovo počnem govoriti, uvijek se sjetim mnogo vas koja sam i sama donekle bila odgajana u tom jednoj krivoj slici Boga. Kako ono, ima ona uzrečica, ono Božje oko sve gleda, Božje oko. Ali to je uvijek bila prijetnja. Pazi, nemoj raditi zlo, ima neko ko te gleda pa će te kazniti ako si. I to je toliko se upilo u mentalitet i u sliku Boga. Pa poštovani slušatelju, jako, jako, jako je potrebno da promijeniš tu sliku Boga. To oko koje te gleda je oko ljubavi, a ne oko koje iza toga donosi odluku da te kazni. Jer ne može on koji jest apsolutna ljubav da ne ljubi. Pa sjeti se one svetopisamske riječi. Kaže, pa ako je koja majka zaboravi svoje dijete, ispusti ga negdje iz ruku i srca, ja te zaboraviti neću. Imeno sam te zazao, ti si moj, ti si moja. U dlanove svoje sam te urezao. Evo to iskustvo, da smo uvijek sigurni u toj Božjoj zaštiti, očevoj zaštiti, je ključna da uđeš u jedan duboki, duboki mir i pouzdanje i povjerenje u sebe, u život, u druge ljude i u koncu u svoga Oca nebeskog. Jer od njega smo izišli. Ja, meni je to interesantno. Mnogi ljudi nekako ne razlikuju tu jednu ulogu Oca, ulogu Sina i ulogu Duha Svetog. Jer kad kažemo Bog, Bog je jedan, ali su tri božanske osobe. A ja sam osoba. Prema tome, ako ja hoću ostvariti intimni odnos prema Bogu, onda nekako prologično je, zar ne, da imam jedan odnos sa Ocem, jedan odnos
sa Isusom, Sinom, i jedan odnos sa osobom Duha Svetoga. Sad, zar se mi ponašamo jednako spram roditelja, spram oca, majke, sestre, prijatelja, kolege? Pa nismo. Svako ima jedan specifikum u tom odnosu. Prema tome, temelj moga postoje, onaj koji je mene stvorio, zaželio i kome se ja vraćam je Otac. Ali, baš iz te ljubavi spram svoje djece, Otac Nebeski je poslao svoga Sina Isusa. Da On pomogne tebi i meni da se vratimo kući. Ja sad neću puno elaborirati, ali sjetimo se knjige Postanka, sjetimo se one tragične priče o raju i Adamu i Evi i iskustvu prvoga grijeha i izgona iz raja. Oni su nama priskrbili ovu muku, da moramo živjeti na zemlji, da moramo biti omeđeni i zarobljeni prostorom i vremenom. I dok nije došao Isus Krist, nama nije bio otvoren put povratka u raj. On je morao doći, probiti se iz vječnosti, ući u vrijeme i prostor. I ovo je mali uvod za ono što zapravo bih htjela vam posvijestiti, jer nalazimo se sada pred sam početak Adventa Došašća. I 25.12. slavit ćemo Božić. Baš sam sinoć imala grupu i pozvala sam članove te grupe da se naprave malu pripravu za Došašće. Došašće je jedno prekrasno sveto vrijeme. Došašće je kao direktna priprava za Božić. Ali ja sam ih zamolila, ajmo napraviti ovaj tjedan do nedjelje, znači prve nedjelje Adventa, jel? Ajmo napraviti pripravu za to. A što to znači? Na što sam ja njih i sebe pozvala? Da polako posvijestimo zapravo što se dogodilo sa tim dolaskom Isusa Krista u ovaj svijet. Što to znači utjelovljenje? Što je to Marija doživjela? Na što je ona pristala i pristajala prezent čitav svoj život? Nije bilo dovoljno ono njezino prvo da. Ona je to da izgovarala životom svaki dan u tisuću jednoj situaciji. Pa ako volimo Mariju, a znam da je volimo i doživljavamo i kao svoju učiteljicu i svoju zagovornicu i svoju kraljicu i svoju zaštitnicu i tako dalje, kako već ko ima svoj odnos s njom, ajmo pogledat pa kako je ona živjela tu jednu Božju intervenciju u njen život. Jer njoj je bilo lako. Ona jest bila izabrana. Ali ja duboko vjerujem da je i ona imala slobodnu volju da da pristanak. Dakle, ona je imala mogućnost da kaže i ne, ma nemoguće, ma to ja sebi umišljam, ma di ću ja roditi u Mesiju, ma ko sam ja, pa ja sam jedna obična mala curica, djevojčica, pa ja sam zaručena za Josipa, pa meni je određen nekakav životni smjer, pa kako ću se ja s time nositi i tako dalje. Dakle, sve ono što ti i ja u nekim situacijama u životu, a znam da ih je svako od vas imao, kada vam dođe negdje Božji plan, Božje nadahnuće, Božji zahtjev, da tako kažem, poziv, kako god hoćete to nazvati, da kreneš u nešto, ti si u početku zbunjena, a onda počneš promišljati, pa to je nemoguće, pa ti ja, pa ne mogu ja to, pa ja nisam završio fakultet, pa ja sam mlada, pa ja sam stara, pa ja sam bolestan, pa ja sam muško, pa ja sam žensko i tako dalje. Dakle, nađemo 101 razlog da ne prihvatimo to Božje očekivanje da mi uđemo u avanturu suradnje s njim. To je interesantno. Ovaj današnji naraštaj toliko je gluh, da tako kažem, na te Božje pozive. Pa kako su počeli svi sveci? Sa običnim malim sitnim iskoracima na putu svetosti.
Pa čitajte njihove životopise, bez one glamura, ono završnoga, gdje su oni proglašeni svijetima. Ali bili su obični članovi neke zajednice, da li redovničke, da li u svijetu, da li, ne znam ni ja. Ni po čemu se oni nisu izdvajali po nekim svojim specijalnim talentima. Ali gdje je bitna stvar se dogodila u njihovom životu? Oni su poslušali taj poziv. I oni su imali hrabrosti uskočiti, iskoračiti iz onog uobičajenog načina života u jednu avanturu. Ja vam to isto mogu reći iz svog vlastitog života. I sad baš na ovom susretu me jedan gospodin upitao: pa Marija, koliko se ti pripremala, jer ja sam govorila nekakvi sat vremena njima, i on mene pita: koliko se ti pripremala za ovo što ćeš ti nama večeras govoriti? Ja mu mirno onako ga pogledam i kažem: 60 godina. Dakle, ja ne govorim ništa što sam ja negdje doumila. Ja govorim iz života. Ono što je mene dotaklo, što mene mijenjalo, što je mene lomilo, što je mene bolilo, ali gdje sam našla izlaz, gdje sam našla odgovor, gdje sam našla pomoć. Ja mogu samo to govoriti i svjedočiti i reći: ljudi moji, ne bojte se. Pa Bog je živ. Pa mi vjerujemo živome Bogu. Pa Isus Krist je tu. Pa kada ja idem na pričest, ja primam živoga Isusa. Ali ja kažem: imate li vi hrabrosti da se upitate, vjerujem li ja u pretvorbu? Vjerujem li ja da se uistinu događa ta pretvorba na oltar? To je ključno pitanje. Nije stvar izvanjskog, formalnog pristupanja pričesti ili sakramentu ispovijedi ili sakramentu krštenja ili sakramentu ženitbe. Stvar je iznutra sadržaja i da li taj sadržaj ulazi u mene i da li ga ja živim. To je ključno pitanje. Dolaze ozbiljna vremena. Već jesu. Ja ne kažem teška, ne kažem katastrofična, ne kažem apokaliptična, iako se i ti tonovi sve više i više čuju. Nego govorim o ozbiljnosti. Da nekako prolazi vrijeme one površnosti, onoga kako ćemo, lako ćemo. Nek je meni dobro, dok je meni dobro, bit će dobro. Vidimo da smo sve više upućeni na suradnju, na pomoć jedni drugima, na razumijevanje, ali nekako teško nam to ide. Teško nam to ide, ja vidim. Toliko smo se negdje uljuljali u vlastite sebičnosti, u naše komfore, u naše nekakve lažne sigurnosti, u naše ono, pa nije moje da se ja miješam u tuđe živote. A vidiš da osoba propada, vidiš da živi nakaradno, vidiš, nema veze, jel to član tvoje obitelji, prijatelj, kolega, i ne poduzimaš ništa. Sjetimo se onoga Samaritanca, priče, prođuše, imali su druge obaveze, nisu imali vremena zastati pomoći čovjeku u potrebi. A meni se čini da smo svi mi ljudi u potrebi. I kada sam se ja naučila primati tuđu pomoć, kada sam bila slobodna zamoliti ljude da se za mene pomole, jer imam neku situaciju koju ja nisam dorasla i ta potrebna mi je zagovornička molitva, ja sam se preporodila. Ali jednako tako, s radošću isto tako, se pomolim za osobu koja me je zamolila da se za nju pomolim. Kratko, sa vjerom. Jer pitanju je vjera. Ako ja kažem osobi u koju ja imam povjerenje: hoćeš mi to učiniti? On kaže: naravno. Za koga ti je to? A svako od nas je ljubljeno dijete Božje. Pa kako neće Otac Nebeski uslišati? Sjetite se one priče. Kaže: pa vi jako zli dajete svojoj djeci dobru hranu. Ne dajete ni kamen, ni štipac. Kako li neće tek dobri Otac Nebeski dati vam sve što vam treba? Dakle, poštovani slušatelju, vrijeme nam je da se uozbiljimo. Vrijeme nam je da zaista zastanemo, da kleknemo, da zašutimo
i napravimo jednu malu inventuru svoga života. U čije ruke ja stavljam svoj život? Kome ja vjerujem? Na koga se ja oslanjam u životu? Koga ja pitam za savjet? Na šta ja naslanjam svoju nadu? Svoj život, svoju budućnost. Jer sve završava ovdje na zemlji. Ali ima nešto iza? Vjerujem li ja u život vječni? Ili evo, reda radi, idem na misli za pokojne, molim se za svoje pokojne, ali ja ću jedno biti pokojna. Ali gdje ću biti? Interesantno, otkud mi sad ove misli o smrti? A zapravo mi je ideja da vam govorim o došašću, o Božiću. Ali poštovani slušatelji, to je jako povezano. Jer ako se ja nisam rodila iz neba, iz vječnosti, onda ja neću ni znati da ću ja završiti u vječnosti. Da moj život nema kraja. Ja sam iz vječnosti pozvana u postojanje. I zato smrt nije kraj. Ja se vraćam u svoju kuću, u svoj dom. Sjetimo se da Isus rekao upravo to. Idem da vam pripravim stan. Otvorio sam vam put ka Ocu. Vidite. Dakle, sve počima sa ovom pričom da se Isus pojavio na ovoj zemlji. On je naprosto morao dokazati ovim našim umovima i našem srcu i našem duhu da je istina da je naša domovina na nebu. I Isus je morao ući u tijelo da to progovori, da to pokaže. Kako se živi na zemlji, kako se na neki način ide prema cilju, a cilj je raj. I sada, kada pogledate, evo sad tebe pitam, koji su tvoji ciljevi u životu? Jer čovjek koji nema cilja u životu, on vrluda, on zastaje, on onako luta, tumara. Jesi tebi jasni ciljevi u životu? U dan, u tjedan, u godini, u cijelom životu. I na konačnici, koji je smisao tvoga života? Vidite. I sama riječ etimološki smisao. Znači da je zapravo smisao mog života, znači da sam ja sa mišlju. S čijom mišlju? Pa sa Božjom mišlju o sebi. I kada se ja sljubim s tom mišlju Božjom o sebi, onda ja imam cilj. Da ja budem ono što je Otac Nebeski zamislio i u mene stavio sposobnosti i mogućnosti da to ostvarim. A nažalost, često nam se dogodi da te ciljeve i te smisle nama natura mentalitet svijeta. A znamo ko je knez ovoga svijeta. Zlo, zli. I on ti kaže, brini se za ovo tu, brini se za tijelo, brini se za da namakneš novce, da možeš platiti sada sve ove troškove, sve ova poskupljenja, pa kako ću, pa šta ću, pa ko će iškolovati djecu, pa kako ću platiti bolnicu, pa ne možeš doći na red u bolnicu, pa najbolje otići privatniku, a privatnik košta, pa otkud meni novci, pa ne možeš se ni razboliti, ne smiješ se razboliti, skupo, sve skupo. I ljubav skupa. Ko će mene, ja nemam stan, nemam auto, koja cura mene hoće? Ja nemam nekakve velike diplome. Di ću se ja zaposliti? Ja nisam član stranke. Nema šanse da ja mogu funkcionirati u ovim prostorima. Kako smo lako povjerovali da takve situacije, takve ciljevi određuju kvalitetu našeg života? Pazite, ja živim u ovom vremenu i prostoru. Nisam ja po staklenim zvonom. Ali ne dam se zavarati. Ne dam se zavarati, neću povjerovati u laž. Da zlo gospodari ovim svijetom.
zlo je pobjeđeno. Gospodin i gospodar Isus Krist. I ovo neka ti bude sada prije ove glazbene stanke, na koju upozoravam da doista poslušate tekst ove glazbe. Pjesma se zove Vrati me. Gdje da, u šta da me vrati, gospodin? Šta smo mi to zaboravili? Koje temeljne istine o sebi smo zaboravili? Gdje je negdje mentalitet svijeta zatrpao istinu o smislu moga života? Pa lako pogledaj kakve ti dane živiš. Jel se ti ustaješ sa radošću ili sa strepnjom i grčem u želucu? Jel tebi prva misa ujutru, obaveze, danas će biti dan ovo, ono, ovako, onako, ili ono, dobro jutro Isuse, hvala ti Bože, hvala ti Gospode, evo ovaj dan stavljam u vaše gospodstvo, u vaš blagoslov. Kako započimaš jutro i dan? Kako ga završavaš? Da li napraviš inventuru dana? Da vidiš što je bilo dobro i da se zahvališ na svoj dobroti i Božjoj i ljudskoj i vlastitoj. A ono što je bilo loše, da oprostiš osobama koje su ti nanijeli zlo u bilo kom smislu. Da ono kada ti nisi bio u redu prema drugim ljudima i prema sebi i prema Bogu, da zamoliš za oproštenje i da se izmiriš i sa mirom pođeš u noć. I onda ćeš biti odmoren i spreman za sutrašnji dan koji je pun izazova. I ako onda opet sljedeće jutro opet staviš sve ono što će biti u tom danu pod Božje gospodstvo, pod Božji blagoslov, onda sigurno taj dan imaće daleko bolji završetak nego ono kada se mi ujutro narogušimo, odmah smrknemo, pada kiša, hladno je, ovo, ono. Ajde, poštovani slušatelju, učini ljubav prema sebi. Ajde, vidi. Vidi šta se sve da mijenjati u tvome životu, u tvojoj duši, u tvome srcu, u tvojem pamćenju, u tvojim odlukama. I neka to bude mala priprava za ovaj prekrasni period koji se zove Advent ili Došašć. Postajem slijep za sve tvoje tragove. Za svaki put koji mi otkriješ. A sve što sad trebam i što mi nedostaje, tvoja je ruka koja me podiže. Vrati mi vjere u vjeru i nadu u nadanje. Vrati mi osmijeh u radost i ljubav u davanje. Vrati mi snage u korak i mudrost u odluke. Vrati mi suze u oprost i život u življenje. Vrati me. Postajem glup za sve tvoje pozive. Za svaki glas koji mi pošalješ. A sve što sad trebam i što mi nedostaje, tvoja je ruka koja me podiže. Vrati
vrati mi vjere u vjeru i nadu u nadanje. Vrati mi osmijeh u radost i ljubav u davanje. Vrati mi snage u korak i mudrost u odluke. Vrati mi suze u oprost i život u življenje. Vrati mi vjere u vjeru i nadu u nadanje. Vrati mi osmijeh u radost i ljubav u davanje. Vrati mi snage u korak i mudrost u odluke. Vrati mi suze u oprost i život u življenje. Vrati me. Vrati me. Opet u ovom govornom dijelu naše emisije, poštovani slušatelji, i htjela bi sada još malo konkretnije progovoriti o tvojoj pripravi za Božić kroz ovo vrijeme Adventa. Kao što sam malo prije u ovom prvom dijelu te pozvala da malo promisliš o ciljevima svoga života, u kojem smjeru ide tvoj život, ajde sada to svedi malo na ovih par tjedana do Šašća. Pa nekako unutar tog vremenskog perioda izaberi neku svoju želju, htjenje, plan, odluku, kako god hoćemo to nazvati, možda baš odluku. Kako da ti doista doživiš rođenje Isusa Krista? Jer ne samo da se on jednom rodio u Betlehemu, on se rađa neprestano u tvome i mome srcu. A da bi se rodio, ja mislim da je fair da mu otvorimo svoje srce. Da ne budemo kao oni stanovnici Betlehema koji ne čuše poziv da prime gospodara svijeta, da njihova kuća bude doista katedrala, svetište, sveti prostor. To je nevjerovatno da su ljudi u svojoj slobodi rekli ne, nema mjesta za Boga u mojoj kući, u mojim sobama. A on se ipak rodio. Meni je to fascinantno. Da ga zatvorenost ljudskog srca nije spriječilo da se on ipak rodi. I koga je primio? Primale su ga životinje koje nisu imali tu slobodu. Naprosto su prihvatile činjenicu da se nešto događa među njima. Ima tu jedno otajstvo, duboko otajstvo. Kada Bog nešto naumi, kada nešto odredi, on nađe način da se to dogodi. A ono što je on s tobom i sa mnom naumio jeste da nas učini osmišljenim i sretnim osobama. I on će to ostvariti. Pa zašto mu ne bi olakšali? Zašto ne bi bili suradnici s Božjim planom? Zašto ne bi mi otvorili vrata svoga srca i uma da se doista dogodi po sili Duha Svetoga u meni i u tebi da se dogodi Isus? I opet sjetimo se, koga prepoznaše? Jedna, dva totalno marginalni članovi društva onog vremena. S jedne strane priprosti, jednostavni pastiri i veliki učenjaci, mudraci i bogati ljudi, kraljevi. Interesantno.
ali očito stvari srca, a ne društvenog i materijalnog statusa. A mi se ko pijan plota držimo materijalnog statusa. A ko se poklone? Ponovo te pitam, ko se poklonio Isusu malom u štali? Pastiri i kraljevi. Tražitelji, prepoznavatelji Božjeg pohođenja. Ajde zato, poštovani slušatelju, iziđi iz tih svojih cipela. Tko si, što ima, što te muči, šta ovo, šta ono. Ajde uđi u poniznost, uđi u slobodu, uđi u tu istinu da se hoće tebi Bog objaviti, da ti se hoće On približiti, da ti hoće progovoriti tvome srcu. Iziđi iz te oholosti života, da si ti onaj koji određuje šta će biti, kako će biti. Ili onu lažnu optužbu, krivnju. Drugi određuju moj život, ja sam nemoćna, ja sam žrtva ovoga društva. Pa optužujemo sve i svakoga. To je najčešća žalopojka današnjeg čovjeka. Svi su krivi. Ili se fokusiramo na jednu osobu, pa sve drvlje i kamenje, sve što se u životu meni dogodilo, zato je kriva ta i ta osoba. A to je laž koji ti neprestano plasira zli, da se baviš time, a ne životom. Ajmo ovaj advenat polako se rješavati tih zabluda, tih krivi slika o sebi, o Bogu i o drugom čovjeku, o bližnjem. To je taj rad na sebi. To je ta priprava da se dogodi doista rođenje Isusa u mome životu, u mome srcu. I poštovani slušatelji, to je toliko intimna stvar, to je toliko osobna stvar, da o tome ne treba pričati i razglabati. Stvar je tvoje odluke i tvoga dogovora sa nebom. Sada ću malo progovoriti ženama. Mi nekako po tradiciji, kada se približava božićno vrijeme, onda idemo uređivati svoje kuće, svoje stanove, svoje prostorije, pa okućnicu, pa onda već kako se približava ti dani, onda već o hrani, o kolačima, o ovome, onome, svašta nešto. Mi toliko se zadubimo i zanesemo u to vanjsku pripravu za Božić, da doista uopće ne stanemo, ne zastanemo, ne promišljamo i ne događa nam se nutarnja priprava za to. Ja gledam, recimo, i čak i zornice. Ljudi masovno sada idu na zornice. Ali ako ti na toj ranoj misi doista ne otvoriš svoje srce i doista negdje ne predaješ komad po komad svoga srca Isusu, da ga On dotiče, da ga ozdravlja, da ga mijenja. A kakva ti korist što se digao rano i išao si na tu svetu misu, ako nemaš ploda od te mise? Ako negdje Isus nije dotaknuo tebe, tvoju dušu, tvoje misli, tvoj život u najdubljim dubinama? On traži naše srce. On traži naš pristanak. On traži našu jednostavnost, On traži našu malenost, On traži našu osamu, On traži naše povjerenje, On traži našu ljubav. Tako se događa Božić, tako se rađa Isus. A to je između tebe i njega. I onda, ako se meni dogodi to, i tebi se to dogodi, e, onda je najljepši Božić. Onda mi dijelimo tu radost. Jer iz istog izvora mi primamo radost. Iz istog izvora mi primamo smisao svoga života. I mi se prepoznajemo, bez obzira na naše krvne ili društvene i bilo koje druge veze, mi se tada tek prepoznajemo kao braća i sestre. I nema ništa ljepše, poštovani slušatelji, ništa dragocjenije, ništa veličanstvenije, kada se negdje to dogodi, da ti doživiš osobu, recimo koja ti je po krvi, ne znam, roditelj, majka, da ti nju doživiš kao sestru. Na način, pa mi smo djeca istoga oca.
I sjetite se onu molitvu koju Isus ostavio svojim apostolima, pa onda nama, svojoj crkvi, kao jedinstveni nekakav molitveni stav. Ne obrazac izgovaranja, nego stav molitveni. I započimamo sa Oče naš. Onda meni palo na pamet, Bože moj, kako se kod nas ono kaže, Oče naš. Izmolila sam 7 Oče naša. Vidite, Oče naša. A kad kažeš Oče naš, vidiš, koja je to razlika? Ali interesantno, niko ne kaže Oče moj. Sam taj zaziv Oče naš već upućuje na to zajedništvo, da smo mi djeca istoga oca. Prema tome, a on je apsolutna ljubav. I jednako ljubav ljubi mene i tebe. I ako je nešto zlo između mene i tebe, pa idem to maknuti. Ne želim da bude ikakvo zlo između mene i tebe. Nikakvu prepreku. Evo, to je to. To je biti kršćanin. To je biti učenik Isusov. Ne želim živjeti zlo, nego živjeti dobro. I to je ta temeljna odluka, to je to novo rađanje. To je to kada se Isus rađa u meni, ja se rađam i postajem nova osoba. Uistinu nova osoba, novo srce, nove misli, nova djela. I nadam se, poštovani slušatelju, da će ti ovo moje razmišljanje kratko pomoći ili te isprovocirati, ili te pozvati, ili te ohrabriti, da zakoračiš malo sigurnije, slobodnije, svjesnije u ovo prekrasno, milosno vrijeme koje se zove Došašće. I da će ti doista ovaj Božić, i nekako, neka bude skromniji što se tiče materijalnog i bučnog, i neka bude manje i svjetiljki i svih nekakvih nakita bilo koje vrste, ali neka bude bogat stol tvoje ljubavi prema tebi, prema Bogu i prema bližnjima. E onda je lijepi Božić. Onda je i obična juha, i obični kolač, i obični komad mesa, sladak. I ne mora biti prepuno i previše. Biće dovoljno. Jer je ono zaslađeno Božjom ljubavlju. Evo, u toj ljubavi, u toj nadi, u toj želji, htjenju i odluci da zaživimo tu Božju ljubav za sebe, da bismo mogli ljubiti druge, želim vam, možda već preuranjeno, ali ipak, sretan i blagoslovljen Božić.